2. ožujka 1873. godine rođena je jedna od najznačajnijih velikana hrvatske povijesti, Marija Jurić-Zagorka. Rođena je u malom selu Negovcu kraj Vrbovca u Hrvatskoj, koja je tada bila u sklopu Austro-Ugarske monarhije. A danas Marija Jurić-Zagorka slavi okruglih 150 godina. Sa 10 godina Marija odlazi na školovanje u samostan u Frankopanskoj ulici u Zagrebu. Tamo je živjela 6 godina, a kada bi imala priliku posjetiti roditelje, često je odbijala zbog problema u obitelji. Tijekom školovanja piše svoju prvu pripovjetku Pod Sljemenom. U 1890. godine prisilno se udaje za Mađara, šefa željezničke postaje u Zaboku, koji je 14 godina stariji od nje. Ubrzo se sele iz Hrvatske u Mađarsku, u Sombatej, gdje je živjela teško i bila je zlostavljena, ali se tada još bolje upoznaje sa svojim talentom, pisanjem. Nakon dovoljno muke, Zagorka napokon odlučuje pobjeći. Obukla se u služavkine halje i otišla na prvi vlak za Hrvatsku. Tako je Zagorka sa 22 godine odlučila uzeti svoj život u svoje ruke. Povratkom u Hrvatsku, Zagorka počinje pisati za Obzor, najčitaniji hrvatski list tog vremena. Obzor se protivio mađarizaciji Hrvatske, jednako kao i ženi u novinarskim redovima. No čak iako su se mnogi muškarci iz Obzora protivili Zagorki, ona je na svojoj strani imala zaštitu Josipa Juraja Strossmayera, kojeg su morali slušati jer je financirao Obzor, pa im on govori: "Ako je Bog dao jednoj ženi talent da piše, tko smo mi zemaljski crvi da se tome protivimo?" I tako je počela Zagorkina slavna karijera. Bila je prva žena u Saboru, postala je prva hrvatska novinarka, napisala je Crveni ocean, prvi hrvatski znanstveno-fantastični roman, kao i Kneginju iz Petrinjske ulice, prvi hrvatski kriminalistički roman. Dolaskom fašista na vlast, Zagorki je zabranjeno da piše. Ustaše su joj ukrale sav novac koji je zaradila od pisanja. Stoga se Zagorka odlučuje pridružiti partizanima, ali ju oni odbijaju. Tako da je Zagorka Drugi svjetski rat provela u siromaštvu. Kao ni fašistima, Zagorka se nije svidjela ni komunistima, te joj je opet zabranjeno pisanje. Zagorka je posljednje dane svog života prodavala žnirance na Dolcu, ne bi li zaradila nešto za jesti. Njena smrt je ostala misteriozna, ne zna se kako je umrla, ispraćaja gotovo nije ni bilo, samo se zna da je umrla u svom stanu u siromaštvu. Iako je imala teško djetinjstvo, živjela je sama, cijeli svijet je bio protiv nje, Zagorka je upamćena kao jedna hrabra i pametna žena koja je oblikovala povijest današnjice i zaslužuje biti na listi najznačajnijih velikana hrvatske povijesti.